što će se dogoditi, to je moja pretpostavka s istražnim povjerenstvom. Vidimo, čitamo da je Sanader najavio doći svjedočiti, ako mu nitko, da se našalim, ne može uručiti poziv, može mu uručiti predsjednik Josipović na Kolumbiji, sada kada bude imao obraćanje studentima, profesorima, šalim se, ali se bojim da će DORH, prije nego dođe Sanader, podignuti kaznenu prijavu protiv INE, opet protiv Polančica i de facto zaustaviti rad povjerenstva, a time zapravo blamiranje HDZ-a pred hrvatskom javnošću. Ako to DORH napravi u ovih mjesec dana, e onda će se otvoreno za njih može kazati da su saučesnici, ja bih rekao, u takvoj jednoj operaciji.